U sklopu svog djelovanja Tiflološki muzej u Zagrebu organizirao je putujuću izložbu Kuc kuc ovdje Tiflološki muzej u Zadarskoj gradskoj knjižnici. Ova putujuća izložba služi kako bi se ljudi ne samo u Zagrebu nego po čitavoj Hrvatskoj upoznali dakle s djelatnošću muzeja, a i također sa postignućima slijepih osoba, te da bi zajedno potaklo bi se neke, ajmo reći, malo više harmonične i tolerantne odnose i da zapravo ljudi shvate da slijepe osobe su isto kao i mi, ljude s invaliditetom su isti kao mi i oni također mogu raditi sve stvari kao i videće osobe. Djelatnicima Tiflološkog muzeja cilj je ovom izložbom upoznati zajednicu sa djelovanjem samog muzeja, sa životima slijepih i slabovidnih osoba te sa njihovim postignućima, ali i razbijanje predrasuda koje se često vežu uz osobe s invaliditetom. Ono što je specifično u vezi našeg muzeja je da kroz cijeli muzej imamo taktilne trake koje onda osobe s invaliditetom, odnosno slijepe osobe, mogu se slobodno kretati kroz muzej bez straha da će negdje zalutati. I također, ovo je poprilično taktilan muzej, kod nas nema politike da se ne smije ništa dirati. Posjetitelji su slobodni sve dodirnuti, sve istražiti kako bi im se onda omogućilo da i oni dožive neko muzejsko iskustvo. Izložba u Zadru ostaje do 15. lipnja.